Binance u sve većim problemima, međutim, da li vi možda krivo percepirate cijelu tu sliku, s tim se bavimo u ovom videu za 9 sekundi. Binance je u velikim problemima, to već znamo, Binance US u Americi 16.9. odradio je volumen trgovine 5 milijuna, svatko ko imalo poznaje kako rade mjenjačnice, dnevne volumene, shvaća da je taj Binance u Americi doslovno bitan kao u vašem gradu, ako usporedite 10 najjačih restorana, 10 najjačih klubova, 10 najjačih kafića sa nekom kvartovskom rupom u nekom neboderu gdje radi tamo neka da zaradi, da si jedva plati režije. E to je Binance upravo postao u Americi. I mi imamo jednu takvu vijest. Ovo nije čak priča o Binance, ovo je priča o ljudskoj percepciji. Večeras u 8 sati se vidimo u live streamu. Live streamovi su pomaknuti u 8 sati, samo da znate. Ljudska psiha mi je nevjerojatna. Ovdje imamo nasmijanoga kriptovlagača i on konstantno dobiva informacije što se sa Binanceom događa. I on ne može percepirati koliko je Binance koji je radio trading volumen u milijardama, gdje je on sada? Strašan pad. On to ne može percepirati i on je happy. Zato jer mu dolaze informacije Bitcoin skočio za 2000 dolara. Ide BlackRock kupuje BTC pot ETF. Da li će prihvatit? Neće. Optimizam. Možda još malo i padne, ali ja vjerujem dolazi halving. Da, dolazi halving. Ne vjerujem, ne da ja vjerujem, nego citiram. Ja vjerujem dolazi halving. Dolaze velike stvari. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično. Ovaj ovdje ulagač, on sve te informacije dobiva, ali njegov mindset mi je strašan, on razmišlja, to ako padne Binance, pašće cijelo tržište. Pa prijatelju, evo ti, testirano je na zemlji, od koliko Amerika ima, 360 ili 380 milijuna, evo, možda i pogriješim, nebitno, napisat ću 370 milijuna stanovnika. Evo ti test, evo ti što znači kad u zemlji od 370 milijuna padne jedna mjenjačnica. Binance nije bankrotirao, ali je službeno pao, oni za plaće neće imati tolike volumene trgovine. Njima će matična firma morat posuditi novce da isplaće plaće djelatnika. Ko pacijent kojeg čekamo da ga isključe s aparata? Ovaj prosječni ulagač, zašto to njega ne brine? Pa zato jer ima Coinbase, jer ima Gateo, BitMEX, BitOnaj, ima stotine mjenjačnic. I Amerikanac to svača. Prosječan kripto ulagač u svijetu, drugi, on nije još to tu priču shvatio. On je tužan. Što ako padne Binance? Pašće cijelo kripto tržište. Svaćate? Međutim, ovaj ovdje ulagač u svijetu, on ne svaća svoje dolare koje ide zamijeniti u kripto. On drži ključeve. Mjenjačnice samo treba biti servisi. Hoće li mjenjačnica propast, ona u kvartu mjenjačnica gdje se on spusti na šalter, da svojih 100 dolara i razmijeni ih za eure. U ovom slučaju on ode u mjenjačnicu, da 100 dolara i razmijeni ih za Bitcoin. I mislim da ljudi nisu svjesni da sutra i ako propadne jedna velika mjenjačnica, da se u konačnici dugoročno neće dogoditi apsolutno ništa. Tvar je mindseta. Amerikanci su najbolji pokazatelj. Što znači ono, don't give a shit, oni tako kažu. Od vrhunca do dna je jedna mjenjačnica otišla, apsolutno se ništa ne događa, oni pričaju o seku, presicama Pavelovim, jesu se digle kamatne stope, spustile kamatne stope. Oni ne vide problem, jer zaista problem ne postoji u biti. To je privatni problem jedne mjenjačnice koja ima problem sa regulatorima, ko će koga stisnut, ko će koga istisnuti. I mislim da bi tako cijeli svijet trebao razmišljati, jer mjenjačnice su svuda oko nas i na tisuće ih. I ako propadne jedna, otvorit će se druga. I ljudi, imam za vas jedno pitanje, zanima me koliko vas će biti u pravu. To vam je ovaj ovdje video, dajte odgovor, pogledajte video i komentirajte ga, a ako ste XRP fan, onda gore imate link koji vas vodi na kriptoteme.io. Noćas dok ste vi spavali, dva članka smo dodali o XRP-u, o Ripple-u, mislim da će biti jako zanimljivo, tako da birajte.